Ja ne znam kako ti ne uspiješ držati kada on krene. E, jel ti znaš, ja sam jučer stvarno gledala, ja ti ovdje imam mišić. Ozbiljno. Ova mi je labava, ova bome nije. Jer ne može, Slavko. Ovo nam je Slavko, mješanac, znači, u tipu Amstafa, predivna i velika maza, znači obožava ljudi, obožava se maziti, pogotovo se voli četkati, dobro sam četku uzeti. Očišćeno svih parazita, unutarnjih i vanjskih, sad nakon odluke ide na kastraciju i može se eto, pridružiti našem toplom domu. Znači ako vas zanima Slavko, ako bi htjeli pomoći, možete to napraviti tako da se prvo meni javite znači, porukom, pa eto ćemo vidjeti da ste stvarno zainteresirani za udomljavanje ovog ljepotana. S time da naravno ćemo provjeriti koga ide pas jer neće ići kod svakoga. Znači, želim ozbiljne ljude koji shvaćaju da je ovo jedna velika maza. Znači evo, možete pogledati u videu kako je izgledala ta šetnja kada je došao kod nas, kako je izgledala par dana prije kraja same obuke. Eto, došla je trenutačna vlasnica koja je njega našla i spasila, bio je u takvom stanju, bolestan i tako svašta nešto, malo pobrinuli su se za njega, bio je na liječenju i eto, nikakav lanac, sve što ne dolazi u obzir. Naučen je na boks, ali samo kao mjesto gdje može odmoriti, znači ne kao mjesto gdje bi provodio svoje dane. Znači, ako imate boks, nikakav problem, naučen je na njega, ali željan je aktivnosti, željan je interakcije sa ljudima, tako da eto, ako mu to možete pružiti, Slavko je pas za vas. Ništa, kao što se koji niste, podijelite ovaj video, tako da što više ljudi vidi ovog ljepotara. Eto, ništa, vi možete nastaviti gledati kako je protekla obuka kod nas i to je to. Mislim da vam ljudi svima hvala kod god podijeli, hvala vam od srca i eto, vidimo se, čao! Kako se zove? Slavko. Slavko? Dobro. Kad je došao jazvenik, dečki su ga nazvali, ne možemo tu. Slavko, pa smo rekli kad ozdravi će biti Zdravko, ali aha, da jeste. Možemo, dobro, dobro. Polako. Ajmo im polako. E, tak mi dva tjedna u Zagrebu. Čekaj, pazi samo na... Skreći, dobro. Dobro, možemo, ajde. E, znači, boriš se već dva tjedna. Da, nisi je bio cijepen. Slavko. Ja ne znam kako ti ne uspiješ držati kada on krene. E, jel ti znaš, ja sam jučer stvarno gledala, ja ti ovdje imam mišić. Ozbiljno. Ova mi je labava, ova bome nije. Jer ne može, Slavko. Slavko, Slavko. E, nije ovak baš u Zagrebu. Osim kad imam plaka. Dobro, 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 ne možeš. Slavko. Doći. Bravo, ljepi. Ma bravo, ljepi. Bravo, Marcino. Ovo nam je Slavko. Dok je na liječenju, kad ozdravi, bit će Zdravko. Tako mi je rekla njegova trenutna vlasnica. Slavko je Amstaf, odnosno u tipu. Nije čistokrvni, u tipu. Jedini njegov problem je taj što je vjerovao ljudima. Mi znamo kako to onda rezultira.
Isto tako moramo riješiti tu šetnju na povodcu, jer u cijelom videu koji ću objaviti na YouTube kanalu moćete vidjeti kako je ta šetnja na povodcu izgledala kad je vlasnica došla s njim. Znači doslovno ga ne može držati. Tako da riješili smo šetnju na povodcu, u fazi rješavanja smo te reaktivnosti. Biće predivan pas za udomljavanje, pa svi vi koji bi imali mjesta za ovako jednog predivnog psa, slobodno se javite. Naravno da ćemo provjeriti uvjete u koje dolazi. E to je to, nešto jedno hvala na pažnji, na pozornosti. Dijelite ako vam nije problem da što više ljudi vidi, da se eto pobrinemo za budućnost ovog ljepotana. Da, ono što nisam rekao, Slavko, dođi, dođi lijepi. Je da ima eto tako nekih 2 godine, to aj Marcino, ovaj predivan. Nakon škole kod mene ide i na cvakanje, znači neće biti plodan, tako da eto i taj dio će biti pokriven. Eto ništa ljudi, još jednom ako vas zanima ovaj ljepotan, slobodno se javite, ali napominjem da ćemo provjeravati kod koga ide, tako da. Kako si se sad čini? Malo si ga približi sebi. Kako si se čini sad? Bolje. Bolje, a? Malo bolje. Ovo je prekrasno. Bravo, Slavko. Super. Bravo, Slavko.